I pozdrav svima ljudi, Rizi ovdje i danas igramo GTA 4 i tražimo neke nove misterije koje ću vam pokazati sad u ovom klipu. I evo sad se nalazimo na ovom mjestu, zove se Easton, vidite ovdje u desnom uglu ovdje mape, vidite sad ovdje kad stavim Easton, evo da malo bolje vidite, vidite ovdje kao gdje ova kao siva linija prolazi, to je ono od voza. Znači ispod toga tu ovdje je ta ulica i sad ovdje vidite li ovaj kao neki kavez ili kao što bih rekao, ja mislim to je ulaz za onaj metro i sad ovdje su neki kao radnici jer je ovo neki ulaz za radnike. I sad što ja želim da vam pokažem u ovoj misteriji, to je misterija u kojoj sumnja se da u GTA postoji čovjek miš. Znači, pola čovjek, pola miš i sad dokaza to je poznat iz onih filmova o tom kao Ratmenu, to je Mišmenu kao, da je njegova krv narandžasta. A kao što vidimo ovdje, neke narandžaste kapljice i pretpostavlja se da je to njegova krv jer nigdje odavde ne bi mogle te kapljice da padaju ili da bude. A šta hoće vam Mallory sad? I sad ovdje nema ničega ono posebnog, ništa, vraćamo se mi dalje. I sad, u GTA 5 se taj Ratman ili kao čovjek miš traži u onim metroim, u kanalizaciji, ali ovdje se traži u ovom putu do metroa, vidite, to su još jedni tragovi, ali opet ovdje gore je sad neko crveno svjetlo. Ja ne znam od čega je to, to je bit će samo tako tu stavljeno, ne znam zašto. I ovdje nailazimo na još tih kapljica i vidite baš ih ima dosta i kao što vidite ovdje završavaju. I ovdje dolazimo već do pruge. I sumnja se da bi ovdje u ovom predjelu se govori da su ovdje sad gdje je auto, stojimo ovdje, možda da naiđe neki kao taj čovjek niš i sad ja ne znam, meni se to još nijednom nije desilo, ali neki kažu da su vidjeli i sad da me ovdje ne udari neki voz jer čujem nešto, neko lupanje. Ajde da pogledam što je to. Kao što vidite ovdje ima i nekih raznih postera, ajde da pogledamo šta piše na njima. Ovdje, a ovo su definitivno neki posteri, mislim ne posteri čud, nego ovi grafiti i ta neka čuda. Znači to je bilo to za ovim prvim easter eggom, sad idemo na easter egg broj 2. I evo nas na misteriji broj 2, evo kao što vidite nalazim se ovdje između ove tri zgrade, lako ćete ih prepoznati na mapi. Nalaze se u gornjem dijelu mape i ovako su u obliku ovih slova X, okružene su ovim, šta sad kako to da nazovem, nemam pojma, nekim kao putem, ali značite da su ovako okružene tim putem i nalazimo se u Northwood. I sad, misterija koju želim da vam pokažem je to da sam upravo pronašao na zidu u ovoj zgradi. Sad, ovdje mi malo spava FPS, ali sad kad sam ušao u zgradu je sve povećao, ovdje na ulazu možete da pročitate ovdje Rip Claude. Rip Claude, to je bio karakter ili ti glavni lik u GTA 3. To znate onaj što stalno kojeg upravljate lika, to je on. I možda ćemo ovdje naći ime i od CJ-a, ali evo ovdje piše isto i Rip I love you. Ovo aj srce, ono i ovo kao you, ono I love you. Onda ovdje Viktor, Viktor to je isto lik, onaj što vam zadaje misije u GTA 3. I ovdje ovdje Rip, pa ovdje Vice Vice, to kao ono kao Vice City ili tako nešto, pa onda ima ovdje. Uglavnom, ovdje sam našao ovo Rip Claude i to sam želio da pokažem.
to je bila ta misterija i sad pokazao sam mjesto gdje možete da je nađete i sad idemo na misteriju broj 3. I evo nas na misteriju broj 3, kako brzo čovječe, evo nas opet ispred one iste zgrade, znači pokazao sam na mapi gdje je to. I ovaj put je misterija malo drugačija, sad sam pronašao ove tragove krvi, malo sam istražio po internetu i vidio da je to vezano za kao nekog serijskog ubicu. I kao što možete vidjeti da su tragovi krvi posvuda. E ajde sad da ih pratimo, evo ovdje. I znači pratimo te tragove krvi, ja mislim da su prošireni po cijeloj zgradi, kao što sam malo pregledao. Evo ovako sam ovuda išao i onda ovdje sam opet vidio te tragove koji idu gore još na sprat. I ovdje sam našao još jedan trag krvi i kad sam ušao ovdje, čekaj, ovdje bi trebalo da mogu da uđem, zašto ne mogu ovdje da uđem? Aj, nije ni bitno, nema veze, uglavnom po cijeloj zgradi možete naći tragove krvi, što znači da je neki serijski ubica ovdje bio ili ti, znam da sam malo priušao na neka vrata, samo se ne mogu sjetiti koja od ovih. Znam da na jedna možeš da uđeš. Oh shit. Nova sam sad probao, ništa. Ajde da spustimo možda jedan sprat niže. E, i sad vidite ovo. Welcome to hell. I ovdje kao neki lik, ono, obješen. Ja ću tako reći da je obješen. What the fuck, ovo nisam malo previdio. Kao neki jezivi crtež, da imamo ovdje neko kupatilo, ovdje su neki tragovi krvi kod vece švalje pije, ovo mora da neko dobije veđe. Dobro, idemo dalje, ovdje isto, šta je ovih, vidio ovdje, ovu, kako je neko imao tešku noć. Šalim se malo, to je isto možda neko tu iskasapio i silovao nekog. Mislim neku curu, neko je silovao, ili ovdje također, znači po cijeloj ovom stanu možete vidjeti neke tragove krvi i ovdje isto ovo ispisano. I ovdje isto piše opet ovo Mo Blood, što je bilo iz prethodne misterije, ako ste mogli pročitati na onom zidu, možda ću vam staviti sliku u nekom dijelu ekrana, evo opet ovdje Rip Claude i znači to je to. Što bi bilo to za ovaj klip, hvala što ste pogledali klip. I napišite u komentarima ako ste znali za ove misterije i pišite mi da li želite još ovakvih misterija. Znam da sam baš davno snimio ovaj klip o misterijama i vidimo se.